Centar za obnovu kulture već 5. godinu za redom organizira konferenciju o ekonomskim slobodama ovdje u Zagrebu. To je jedan pokušaj da se u Hrvatskoj otvore horizonti. Živimo u zemlji koja trpi nasljeđe socijalizma, komunizma, planske ekonomije i uvjereni smo da možemo bolje i zato nas veseli što su ugledni strani gosti opet ovdje s nama, govore o pozitivnim iskustvima, da ekonomska sloboda je važna, da ne možemo očekivati da država sve probleme riješi. Mi organiziramo ovu konferenciju već 3. godinu i to nam je kao klubu najuspješnije zapravo po posjećenosti konferencije. Mi smo za ovu konferenciju dobili i dekanovu rektorovu nagradu, zato svake godine se potrudimo konferenciju učiniti još boljom. Imamo stranih gostiju, hrvatskih, iznimno uglednih i zato se vidi i po posjećenosti kako ljudi dolaze i vole slušati, pogotovo o jednoj temi koja nije tako često prisutna u hrvatskim medijima. Naš je dio strogo organizacijski. Dakle, COK zove predavače, mi organiziramo, smještujemo na fakultet i dalje ih ugošujemo i pripremamo za izlaganje. Također je naš dio i promocija cijelog eventa, jer ništa se ne bi ovako dobro prikazalo da toliko ljudi ne dođe i zapravo na fakultetu pokušavamo što više studentima objasniti što je zapravo ideja konferencije, kako bi posjetili samu konferenciju. Free Market Roadshow has grown from a few small cities around Vienna to now an event taking 6 weeks and visiting 36 cities in Europe and this year even the Near East. And it's a cooperation between various think tanks, the Austrian Economics Centra on one side and the local organizations. And we hope to include international experts as well as local experts to further the dialogue on economic freedom and free markets. I talked about liberty, and I talked about the potential for every one of us to achieve things that no one's ever achieved before, left free to do so. We're talking about entrepreneurship and the power of decentralization, the way that people come together and solve problems cooperatively from the bottom up. I think there's a real opportunity and real challenges in Croatia, an opportunity to create more jobs, to create more opportunities, to have more respect for the aspirations of every citizen. The crisis is the inability to do that, and the status quo needs to be changed. We need to shake things up. The biggest problem in Croatia is too much bureaucracy, too many planners trying to decide for everyone else what is best, what are the best priorities, where resources should be taken and reallocated. We need to let people be more free to create on their own. Today I knew I would be speaking with a number of young students at the financial club at the university, and I decided that I needed to talk to them about the potential for becoming entrepreneurs by basing it on the examples of Texas, where I'm from, and France, where I live, because those are two diametrically opposed environments in which to become an entrepreneur. The key differences, of course, are that in Texas, becoming an entrepreneur is a normal and a natural thing. We have a very low unemployment rate. It's 4.4%. Texas, since the Great Recession began in 2007, has created 1.32 million jobs. So this is in great contrast to France, who was the only country last year to lose net jobs, and where 73% of young people under the age of 30 dream of working for the government. I find actually the work of many of the organizations here across the region to be extremely inspirational. There's a great deal of energy, there's a great deal of potential, and I'd like to see that opportunity be present here in Croatia, in France, as much as it is in Texas. I'm here representing the Global Philanthropic Trust, which has been a sponsor of the Free Market Roadshow for a number of years now. We focus mostly on the Balkan states and Eastern Europe in our support of this program, and it is so important to bring these ideas and these speakers here to these countries because the free market ideas aren't heard nearly enough in this part of the world. Our hope is that by reaching students that things will start changing more rapidly in the future to have better progress here in the economy. Mi se izdvajamo od naše konkurencije što ulažemo jako puno u edukaciju i motivaciju naših kadrova, naših kupaca. Zbog toga smo još prošle godine otvorili jedan edukacijski centar po principu
njemačkih centara edukacijskih. To smo napravili u suradnji sa Njemačkom gospodarskom komorom i sa centrom školskim iz Dortmunda. Bilo bi dobro da imamo još ovakvih firmi, obiteljskih firmi koje bi bile uspješne i da naši mladi ne moraju tražiti kruha po zapadnoj Evropi i svugdje po svijetu. Ja sam jedan od osnivača udruge poreznih obveznika LIPA i ono što mi smatramo da Hrvatska mora napraviti, a to je smanjiti razinu oporezovanja, treba smanjiti državnu potrošnju, pogotovo na nekorisne stvari, na održavanje birokratskog aparata. Treba smanjiti prepreke za vođenje biznisa, jer mi smo prema Svjetskoj banci Doing Business u Svjetske banke, to je njihov izvještaj koji uspoređuje lakoću u poslovanju u različitim zemljama, pretposljednjem mjestu u Europi, dakle to je apsolutno jedna stvar koja se mora napraviti. I to mislim ako nećemo napraviti da nas čeka dalji put u siromaštvo. Ljudi kažu ne može biti gore od ovog, mislim da može biti puno gore. Mi smo jedna siromašna zemlja, ali možemo biti još puno siromašnija. To ćemo bez ikakve sumnje biti ako nastavimo ovako dalje. Ovo je mali pokušaj, ali želimo zapravo nadoknaditi veliku prazninu koja postoji i mislim da Hrvatska, s obzirom da je članica Europske unije, mora polako otvoriti se prema pozitivnim iskustvima, ne gledati samo stara rješenja, stari model razmišljanja, nego upravo uzeti ono što najbolje postoji vani i pokušavamo to nuditi ovdje. Mi ćemo sigurno nastaviti sa ovim aktivnostima, vidimo da je odaziv jako dobar, ima jako puno mladih ljudi, žele čuti ove ideje, aktivni su i traže da nastavimo, tako da ćemo biti sigurno uporni u tome jer mislim da smo na tragu onome upravo što Hrvatska treba, veću slobodu, veću osobnu odgovornost i ograničene politike.